A evo, prije svega želim vas informirati kako smo ova 2 dana radili kroz sve institucije Hrvatske demokratske zajednice na razini Bosne i Hercegovine do temeljnih ogranaka i time danas okončali ovaj prvi dio današnjeg dana proširenom sjednicom Središnjeg odbora. Ključne teme su bile aktualna politička situacija u Bosni i Hercegovini s jedne strane i s druge funkcioniranje Hrvatske demokratske zajednice i naš odnos prema planovima i programima koje smo definirali uz izbore 2014. i lokalne izbore 2016. godine, gdje smo iscrpno 7 ili 8 sati kroz izvješća sa svih razina vrlo jasno prepoznali sve ono što smo izvršili kao svoju obavezu, svoj plan i obećanje na pojedinim razinama vlasti i sve ono što još trebamo raditi u narednom vremenu kako bi svaku izbornu aktivnost koja slijedi i naredne opće izbore i neke naredne lokalne mogli dočekati sa glavninom ispunjenih naših obećanja. Što se tiče aktualne političke situacije, također smo dali krajnje kritični osvrt nužnosti da damo puni doprinos da stabiliziramo političke tokove u Bosni i Hercegovini, kako oni koji maštaju da mogu zaustaviti euroatlantski put Bosne i Hercegovine, unutarnju ekonomsku, političku i socijalnu stabilnost, jednostavno ne uspiju u tom nakane. Mislim da nas ima dovoljno na svim razinama vlasti da ćemo tom uspjeti i u tom smo pravcu iznijeli vrlo jasne planove i programe kako to mislimo raditi. Što je najaktualnije i najbitnije? Što je to čime se vaša stranka? Hrvatska demokratska zajednica kao stožerna stranka hrvatskog naroda u aktivnosti oživljavanja Hrvatskog narodnog sabora ima jedan apsolutni prioritet i prepoznali smo da već zadnjih godinu dana dobar dio političkih stranaka u Bosni i Hercegovini pokušava otvoriti izbornu kampanju u Bosni i Hercegovini, ne znajući ni kad će biti izbori, ni kako će se održati izbori, jer nismo promijenili pravila izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini, ali znamo da je to nužno uraditi. Tako da smo s te strane vrlo jasno prepoznali kako zaustaviti trend razgradnje snage Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, a time i Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Znači, vrlo jasno kroz sve naše organizacijske dijelove, našu mladež, zajednicu žena, braniteljske populacije koje se veže direktno za stranačko djelovanje i naše utemeljitelje, osnivače Hrvatske demokratske zajednice, vrlo jasno smo definirali što to treba uraditi u ovoj godini. Prije svega mislimo da trebamo ispuniti sva obećanja dati svima onima koji smo u Briselu obećali da ćemo ispuniti sve preduvjete kako bi dobili aktiviranje akcijskog plana, odnosno MAP do kraja godine, odnosno kandidatski status. Vjerujemo da te preduvjete možemo ispuniti, da moramo biti pokretači svih onih aktivnosti koji nas do toga trebaju dovesti. To je prije svega naša agenda, reformski paket zakona, dominantno na entitetskim državnim razinama ili na županijskim razinama i naravno usvajanje proračuna i nacrta proračuna u narednih mjesec dana. Vjerujem da ćemo u tome prednjačiti i ja i danas s pravom mogu kazati da je sasvim izvjesno uz sve naše probleme koje imamo da ćemo do kraja godine imati aktiviran MAP s jedne strane, a na proljeće i dobiti kandidatski status kada je u pitanju Europska unija. Da bi se to desilo, prepoznali smo, ako to ne bude radila Hrvatska demokratska zajednica zajedno sa svojim partnerima kroz HNS, da bojim se druge političke opcije u Bosni i Hercegovini tražit će krivca, neće ništa raditi, a činit će sve kako bi stvarali neki poseban ambijent i radili jednu izbornu kampanju. Mi procjenjujemo da izbornu kampanju ne trebamo voditi, da ćemo tek, to je također jedan od zaključaka, krajem 3. mjeseca naredne godine uključiti se oko priprema za izbore. Dotad vjerujemo da ćemo završiti izmjene izbornog zakona i da onda u tom duhu da ćemo se pripremati za izbornu kampanju. Stanje je vrlo živo, iako izgleda formalno status quo. Znači, u zastupničkom domu će se vrlo brzo otvoriti rasprava o prijedlogu zakona koji je prošao kroz Dom naroda, dobio adekvatnu većinu. Istina, status će mu biti redovite procedure u zastupničkom domu, tako da svak može djelovati u smislu korekcija, primjedbi i tako dalje. S naše strane pozivamo sve partnere, primarno kod bošnjačkog i srpskog naroda, da se uključe kako bi do kraja godine uz adekvatne korekcije koja moraju osigurati ključni zahtjev da jedan narod drugom ne bira predstavnike, da dođemo do rješenja kako birati članove predsjedništva Dom naroda i izbore u gradu Mostaru. Ja sam i dalje oko toga optimističan i vjerujem da ćemo uz sve one prijatelje izvana koji se ovih dana uključuju da bi upravo aktivizirali ove stvari. Vidjeli ste neki dan i predsjednika Europske pučke, odnosno Narodne stranke, gospodina Dola, kad je s nama razgovarao. To je jedno od ključnih stvari za stabilnost i političku i svaku drugu u Bosni i Hercegovini i vjerujem da
svi oni koji žele dobro Bosni i Hercegovini da će razmišljati na isti način kako evo danas mi razmišljamo. 90. neizravno najavljuje izlazak iz HNS-a. Dobro, svaki ima pravo za svoju političku sudbinu, budućnost, ne bi to bilo ni prvi put, mi pozivamo sve koji su predani ideji stabilnosti Bosne i Hercegovine, jednakopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, da kroz Hrvatski narodni sabor, glavno vijeće, pojedine odbore i predsjedništvo maksimalno se uključe. Nijedna odluka glavnog vijeća, odnosno predsjedništva, nije donijeta bilo kojim oblikom preglasavanja u zadnje 2 godine, tako da to ne može biti motiv bilo kome za slično promišljanje. Da li će neko na igri sa nekim drugim političkim čimbenicima drugih naroda napraviti jednu strategiju da bi se eventualno pozicionirali na političkoj sceni, to je njihova dobra volja, ali ja i tim ljudima, ja ih pozivam da kroz HNS zajedno s HDZ-om rješavamo sve probleme koje imamo. Da, krajnje ozbiljno, svi su vjerovali da se ništa neće desiti, evidentno je taj krug zatvoren. Vjerujem da mi moramo voditi računa o stabilnosti i Španjolske kao cjeline, bez obzira koliko razumijemo i različita promišljanja, pa i demokratski čin, kako doživljavao i kad je pitanje taj referendum bio i sve ono što se kod njega dešavalo, on može biti inicijalna kapisla za mnoga druga područja diljem Europe i one članice Europske unije, ali izvan njih, tako da s te strane trebamo s krajnjom pažnjom pratiti šta se dešava u Španjolskoj i u narednih 7-8 dana.